Šopionski pozdrav, moje poštovanje ljudi, dobrodošli na kanal Ima Analiza. Danas je 12. juni, dakle za dva dana počinje Evropsko prvenstvo. Prva utakmica koju Srbija igra sa Englezima počinje za četiri dana, 14. 16. ili tako juna, dakle u 21. čas na Auf Schalke Reni kao što znamo, a mi ćemo u ovom videu da prođemo pri svega formu eh, odnosno ne samo formu, nego zaključke koje sam negdje izvukao iz eh, Uh, utakmica uh, koje su igrali uh, timovi protivnici uh, reprezentacije Srbije, pa da uporedimo malo sa reprezentacijom Srbije i da uporedimo dva jako važna faktora koja mogu da utiču uh, na samu utakmicu, uh, dva pored formije, da kažem, treće, koje može možda na samu utakmicu, odnosno same utakmice koje je reprezentacija Srbije bude sa svojim protivnicima u ovoj grupi. Dakle, imamo tu, kao što znamo, Sloveniju, Dansku i Englesku, prvo kolo Srbija igra sa Engleskom, zatim tu je sigurno utakmica protiv Slovenije i onda treće kolo protiv Danske. E, rekli smo već mnogo stvari o samim protivnicima, ali ajde da vidimo kako su e, dakle, ove, ove ekipe sa kojima Slovenija igra, o, sa kojima reprezentacija Srbije igra na prvenstvu, kako su igrali dakle, svoje prijateljske utakmice. I zašto je to važno? E, dakle, u skladu sa utakmicom koja se bliži, dakle, odnosno sa svim utakmicom koje će reprezentacija Srbije ovdje, ovdje na ovom prvenstvu odigrati. Dakle, e, idemo prvo na Sloveniju, Nemamo nešto puno od njima da kažemo, osim eto oni su dobili Ermeniju 2-1. Mlakar u 11. minutu, ili u 63. Harojan je bio izjednači u 56. Slovenija je Bugarska 1-1, Šporar je dao gov u 14. Despodov je poveo, Bugari su poveli dakle, 1-0 u 4. minuti. Izvojio bih ovdje Mlakara koji je u dobroj formi, on je čak i asistirao kod ovog gola Šporara. Dakle, Uh, ali kad su pitanju Slovenci u obe utakmice su uh, kada je pitanju dakle posjed lopte um, imali su taj neki miks i htjeli su da igraju i protivnik imao loptu ali obe utakmice su Slovenci imali više uh, ovaj negdje uh, da tako kažem bili su konkretniji kao što kažu kao što to novinari vole da kažu međutim ja bih rekao da obe ove utakmice negdje mogu da nas zavaraju jer su Slovenci prije svega, ja mislim, na turniru ni jednu od ove tri utakmice neće odigrati na način kao što su odigrale ovdje. Jer vjerujem da u sve tri utakmice negdje će oni biti u nekom pod navodnim znacima podčinjenom položaju, a tu negdje na neki način mogu najviše da prouzeti. Tako da oni su, oni su i dalje po mene enigma i mogu da budu zaista onako m, jedna od reprezentacija koja može da pravi svima probleme. Ajmo da vidimo šta se dešavalo sa danskom i sa engleskom. Dani su uzeli Šveđane 2-1 u prijateljskoj, Hojbjerg je dao go u drugoj minuti, Isak je značio u devetoj, a Eriksen 86. dobio pobjedu. U drugoj utakmici Danska je dobila Norvešku 3-1, ponovo Hojbjerg u 12. minutu ovaj put zatim Westergaard u 21. i Haaland je znači u 72. i onda odnosno smanjio 2-1 u 72. i Poulsen u 90. dakle je postavio končan rezultat za 3-1. Gledajte, danci dalje nastavljaju sa, sa tom jednom pojavom, s tom jednom navikom koja je im se vuče u posljednjih E, možda čak i od prethodnog evropskog prvenstva, dešava se to na svjetskom prvenstvu, daje golovi jako rano. Dakle, protiv dana će biti jako e, važno sačuvati gol e, u prvih 10, 15, 20 minuta, pa i kada počne drugo pol vrijeme. Dakle, tu su negdje opasni, tu negdje zaista mogu da, da postignu gol, što je negdje dokaz njihovog mentaliteta. E, šta je ono što mi je zanimljivo u njihovim utakmicama? Kada pogledate, na primjer, e, oni su i protiv Švedske i protiv Norveške, igrali su s komšijama, dakle, te skandinavske neke mini duele. E, dakle, u obe ove utakmice su oni imali... E, podčinjen položaj kada je u pitanju posjed lopte, kad je u pitanju protivničko držanje lopte na protivničkoj polovini. Dakle, kada je protivnikovo držanje lopte na protivničkoj polovini. Da li to danci žele negdje i ostale revale u grupi da napadnu iz kontranapada? Pogotovo sa negdje svoje polovine terena. To ćemo da vidimo. Šta je još zanimljivija stvar u odnosu na sve ostale rivale Srbije? Jeste da mi znamo da je Austrija bila izuzetno agresivna protiv Srbije, Uh, ovdje mi vidimo da od svih timova uh, Danska je najneagresivnija ekipa i najmanje faulova pravi. Uh, I kada se lopta gubi i osvaja, dakle načito kad igra organizaciju odbira, pa treba dođu u nekakav kontranapad, dakle jako malo, malo faulova pravi, dakle oni prije svega više teže u tom nekom pasu i igri. Uh, iako ja smatram da reprezentacija Srbije ima negdje više igrača koji mogu da daju nekakav taj kvalitetni pas i da upute precizniji šut. U tom smislu, lično mislim da je Srbija jača u tehnici, međutim, danci, Evo, gledajte sad na primjer njihova precizna dodavanja, u ove utakmice su preko 85% na protivničkoj polovini. Dakle, međutim, mi znamo da oni, oni voli da drže lopta u polovini, tako je bilo ove dvije utakmice i oni grade poziciju napad iz protivničke polovine i znaju to da budu jako uporni, i znaju da budu jako pravovremeni. Ovo što, sam, što zamjeram što Srbi, taj, taj obrazac, kada, obrazac ponašanja i postavljanje, prije svega kada se izgubi lopta. Oni su u tome jako dobri, dakle, jako brzo ispunjavaju, jako dobro kvalitetno ispunjavaju te principe kada se, ospoji, kada se izgubi lopta u protivničkoj polovini, bez faula dolazi do negdje Ovaj, do jeli ovaj doprilike da da napravi nekakvu rekontru. E, u obje utakmice su i protiv Švedske su uputili 9 šuteva u okvir gola, dali su dakle samo dva gola. Srbija na primjer protiv Švedske uputila 7 šuteva u 5 šuteva u okvir gola, a dala je tri gola, dakle Srbija ovdje imala mnogo bolji postotak. Međutim Srbija iz pretežnog iskonta napada upućivala šuteve ka golu protivnika, osim je li ona dva gola koja su bila čini se dali prvi i treći, a na primjer oni danci su pretužili iz pozicijalne igre iz protivničke polovine. Ok, tu je neka mala razlika, ali mi ovdje možemo da vidimo i da računamo, dakle jedna od ove tri stvari koje sam spomenuo, odnosno dvije, pored forme treće, formu sam već spomenuo, dakle ovdje mi možemo da vidimo da, on šta je dobro za Srbiju, dakle danska neće biti toliko agresivna, ali će biti rastrčana, bit će kondicionalno jaka i spremna, i sigurno da može da pravi Srbije na partničkom polovini, već kada oni započnu napad svoje polovine, tu Srbije može u nekom višem bloku mogući da neke stvari. Sad, da li će e, to Srbija da izabere kao način e, možda priprećivanja je li, njima, jer je na neki način i Švedsko je dala go jedan iz, iz te tranzicije, to ćemo tek da vidimo. A kada su pita o Englezi, Englezi, Englezi su uzeli Bosnu 3 -0. Uzeli su Island u gostima 1-0, e, odnosno, pardon, Island je uzeo njih u gostima 1-0, e, dakle, jako iznenađujući poraz. Šta je karakteristično za obje utakmice? Dakle, englezi su držali posjed, isto tako kontinuirane napade, pozicijalne napade su pravili dakle, na potničkom polovini, e, imali su posjed lopte, dakle, preko 70% obje utakmice na potničkom polovini. Međutim, gledajte, u obje utakmice su protivnici pravili mnogo više faulova nego island nego englezi, što je negdje logično, pogotovo na svojim polovinama, jer su englezi tu loptu. Ali gledajte, u svim ovim utakmicama, osim... U svim ovim utakmicama također, da, tako je, osim danaca, dakle, sve ekipe koje su bile agresivnije su pobjeđivale na neki način. Dobro, i osim ove utakmice, engleska Bosna. I to je određeni pokazatelj svakako. A E, druga stvar od te dvije plus treća forma, dakle pored forme, agresivnosti jeste i gledajte, mnoge ekipe koje imaju dakle koje prave, koji su agresivnije prave više faulova i mnoge ekipe koje ne drže pretjerano puno loptu u svojim nogama daju više golova, u ovim bar prijateljskim utakmicama. I ne govorim ovo sasvim slučajno, nego govorim ovo iz razloga što kad u pitanju prošlo Evropsko prvenstvo i prethodno Svjetsko prvenstvo, u prvim kolima dakle u prvim kolima, 75% ekipa koje su bile uh, više agresivne i koje se držale manje loptu u svom posjedu, su pobjeđivale. I gledajte vi sad, imamo tu statistiku ovdje kada je u pitanju kad su pitanje ove prijateljske utakmice, u, u dvije prijateljske utakmice kod svih ekipa i dolazite do zaključka da je velika vjerojatnoća da će tako da se desi i dakle sada ovdje u prvim kolima, u prvom kolu, dakle, u svim ovim utakmicama. Dakle, to, dakle, kao, kako sam rekao, preko 70%, 75%, kako sam rekao, dakle, u prvim kolima, ali u, drugim, u drugom kolu, dakle, na prethodnom europskom prethodnom svjetskom, isto se desilo da, su, da je preko 55% ekipa 50, činim se 6 zaraz nešto, su također one ekipe koji su bile manje agresivne, koji su držale više loptu u svojim nogama, su također e, na grabuse, da tako kažem. Dakle, isplati se i tekako biti agresivan i isplati se i tekako sačekati protivnika, jer opet, kao što rekao ja, utakmica protiv Švedske Srbije je bila takmičarski više nego i gdje i kada do sada i ta utakmica samo s tog aspekta ulijeva neko samopoznanje. Dakle, to mi se sviđa, sviđa mi se to i to, to takmičarstvo može da ti donese bodove ili bod i protiv Engleske, a pogotovo u drugom kolu i protiv Slovenije. Mada, a s druge strane, protiv Slovenije će Srbija, ogledajte, kao što rekao, Slovenija protiv Jermene i Bugarske je bila tu negdje. Ni, I opet, obje ove utakmice, oba protivnika, oba protivnika Jermene i Bugarska nisu e, reprezentacije koje su osučene na evropskom prvenstvu. Bar da ja znam, je li tako? Bugarska nije sigurna za Jermeniju Mislim da nije, koliko, koliko sam se informisao. A, ali o čemu se radi? Dakle, Slovenci će sigurno biti nekom kostu u grlu, nadam se to neće biti Srbije, a protiv Slovenije, e, ja očekujem da će Srbija igra gotovo sigurno sa oba napadača i da, da će li igra sigurno malo ofanzivnije, ali opet kažem, e, ovo takmičarstvo iz utakmice protiv Švedske mora da bude prisutno, ukoliko se očekuju bodovi jer kada daš jedan gol ne moraš da ideš baš gore otvoreno i dalje da i napadački ofanzivno, a zašto to kažem na Srbiju, pa zato što je previše izložena i problematična je u situacijama kada treba da brani te tranzicije kada se lopta izgubi tako da ljudi moji, dakle moj zaključak ovoga i pravi video upravo iz tog razloga jeste kada uzmemo tu statistiku dakle još jednom ću promijeniti kada uzmemo tu statistiku dakle da je ekipe koje su više agresivne i drže manje loptu u svom posjedu Uh, imaju veće šanse da pobjede. Dakle, u prvom kolu na prethodnom Evropskom i svjetskom prvenstvu su pobjede bile, takve ekipe su stvarile pobjede preko 70 i uh, negdje oko 75%, a u drugom kolu preko 56% su te ekipe dolazile do pobjede. Dakle, to je na neki način su ekipe koje su sigurno odlučile da je bitnija pobjeda nego bilo šta drugo, tako da nemojte da se nadamo i očekujemo da će da bude nekakva lepršava igra. Samo da momci, uh, jer su opet na neki način i dvije godine stariji, godinu i po stariji odnosno na ovo prethodno iskustvo i na zadnjem svjetskom prvenstvu je Srbija igrala, dakle ima to neko iskustvo iz tog takmičenja. Nadamo se i vjerujemo da ovdje Srbija, ukoliko bude više agresivna, ali vidite, vidite Austrija je pokazala Srbiji kako je važno biti agresivan. A Srbija onda sljedeću utakmicu protiv Šveđana bila agresivnija. Šveđani su i znači agresivniji protiv svih od prethodne utakmice koje sam ušao sam i to da pogledam, a Srbija je bila, dakle Šveđani su, Švedsko je prva utakmica protiv, Ko, prvi protivnik protiv kojeg je bila manje agresivno posljednje četiri utakmice je utakmice sa Srbijom. Da, da. I to me raduje. Dakle, Srbija ukoliko bude agresivna protiv Engleza koji će onako sigurno traže i sudijsku podršku i pomoć i da traže šta jeste falo i šta nije falo, pogotovo ako ne daju gol nekom periodu, neko vrijeme, sigurno da tu će ući neki prostor nervoze, nerviranja. Vjerujte ovo što negdje kako ih pratim, zaista imaju problema i sa povredama. I, e, mada nao, ništa to ne mora znači. Oni imaju kvalitet, njima je dovoljno jednom da Kaneu daju loptu kako treba i da da gol i da to je generalno tako, ali naravno e, kada vidiš ovako neke stvari da se onako poklapaju, sigurno da imaš negdje e, realnog i optimizma da možda nešto može pozitivno da se desi za Srbiju. Iako kažem, Srbiji prvenstvo tek počinje od drugog kola jer e, u, u te dvije utakmice, Slovenije i danske, prosto treba tražiti 3-4 boda koja te vode u drugi krug. Želim da čujem vaše mišljenje i naravno lajkujte svaki video i subskrabujte se na kanal Ima Analiza. Vi koji ste do kraja pogledali video, pa smatram da imam negdje razloga želje i opravdanja da vam tražim, da, vam negdje, da vas negdje zamolim za to. Eto, hvala puno.